Ponekad sjedim u tišini i razmišljam. Šta se to desilo ljudima kada smo počeli više vjerovati ekranima nego jedni drugima? Nekada su ljudi sjedili zajedno, razgovarali. Nisu se uvijek slagali, ali su se poštovali. Danas je dovoljan jedan komentar, jedna rečenica, nekoliko riječi napisanih u mraku sobe i odjednom počinje mržnja. Sakriven iza ekrana čovjek postaje neko drugi, hrabriji, grublji, opasniji. Piše riječi koje nikada ne bi izgovorio gledajući nekoga u oči. A možda ni ne razmišlja da sa druge strane ekrana sjedi stvarna osoba. Čovjek, nečiji sin, nečija kćerka, nečiji otac, nečija majka. Sa svojim problemima, brigama i životom. Najviše zabrinjava to što je mržnja postala svakodnevnica. Kao da smo se navikli na nju. Kao da je normalno vrijeđati, ponižavati, suditi ljudima koje nikada nismo upoznali. Društvene mreže trebale su povezati ljude, ali često postaju mjesto gdje se gubi ono najvažnije: poštovanje, razumijevanje, ljudskost. I dok noć pada, a ekrani svijetle u mraku, hiljade komentara nestaju u beskraju interneta, ali posljedice često ostaju, mnogo duže nego što mislimo. Jedna riječ može nekoga nasmijati, ali jedna riječ može i zaboljeti. Može ostaviti trag koji se ne vidi, ali se osjeti. Možda nam danas više nego ikada treba malo poštovanja, malo razumijevanja, malo ljudskosti. Jer kada se jednog dana ugase svi ekrani, kada nestanu pregledi, lajkovi i komentari, ostaće samo jedno pitanje: kakvi smo ljudi bili? Neće nas pamtiti po komentarima, neće nas pamtiti po uvredama, pamtit će nas po djelima, po riječima koje smo ostavili iza sebe, po tome jesmo li nekome bili podrška ili teret. Zato birajmo riječi pažljivo, jer svaka riječ ostavlja trag, nekada na ekranu, a nekada u nečijem srcu. Šta se desilo ljudima? Vaši Almedin iz Umreta. Pozdrav svima. Ostanite ljudi sa dušom, a ne duhovi sa mržnjom. Kraj.